Na graničnim prilazima danas su čekali čak i pješaci. Jedno pola sata. Biće kolona do Bosanskog Broda, možda i do Dervente. Dva sata čekamo, a oni tamo će čekati još jedno tri. Iako nisu sati u pitanju, te je maksimalno čekanje pješaka na prelazak graničnog prijelaza do pola sata, za policiju i carinu pojačan promet tijekom ljetnih mjeseci uobičajena je slika. Tijekom ovog produženog vikenda bio je veliki priljev vozila kako na ulazu, tako i na izlazu iz Republike Hrvatske. Ukupno preko graničnih prijelaza Stara Gradiška, Slavonski Brod i Slavonski Šamac. 1. do 5. 8. prometovalo je 181.256 osoba, dok je što se tiče vozila bilo 68.653 vozila. Iz policije naglašavaju da je to značajan porast prometa u odnosu na 2018. godinu. Statistički gledano, ako usporedimo sa 2018. godinu, možemo zaključiti da je u 2019. godini čak 19% više putnika i 8% više vozila. No što u ovakvoj situaciji kažu sami putnici koji gužvu najviše osjećaju na svojoj koži. Jes, gužva je. Koliko čekate? Pa evo jedno od pola sata. Nije baš puno, ali ima. Koliko se čeka u prosjeku? Pa možda 20 minuta ja čekam, 25. Jeste odabrao četvrtak da izbjegnete gužvu? Upravo četvrtak da izbjegne gužvu. Pa ne znam, evo, 20 minuta, pol sata. Pred nama je vikend, a zatim i blagdan Velike Gospe. Bez sumnje čekaju nas gužve na svim graničnim prijelazima. U narednim danima očekujemo veliki priljev vozila na naše granične prijelaze, kako na ulazu, tako i na izlazu iz Republike Hrvatske, a točnije u datumima od 14. do 18. kolovoza i od 23. do 25. kolovoza. Pa evo, apeliram na naše sugrađane, ukoliko ne moraju, ako se radi o neodgodivom putu, naravno da će krenuti, ali ukoliko ne moraju kretati na put, da sačekaju mjesec rujan za daljnje putovanje. Ljeti Hrvatska postaje turistička destinacija, a upravo granični prijelazi na području naše županije postaju koridor na putu do mora. Stoga policija svim putnicima i vozačima preporučuje da se osim hrane i vode naoružaju i strpljenjem.